Gdje je Vučić, bebo? Gdje je Vučić? Gdje je Vučić, Luća? Gdje je Vučić? A gdje je Dačić? Gdje je Dačić? Gdje je Nikolić, bebo? Gdje je Ilić, bebo? Gdje je Ilić? Gdje je Dinkić, bebo? Gdje je Dinkić? A Krkobabić, bebo? Gdje je Krkobabić? Gdje je Krkobabić? Gdje? Gdje je Ugljanin? Gdje je Ugljanin? A, bebo? Gdje je Ugljanin, bebo? Gdje? Gdje je Selaković? Gdje je Selaković, bebo? Gdje je Bajatović? A gdje je Bajatović? Gdje je Bajatović, Luća? Gdje je Bajatović? A gdje je Slavica? Đukić Dejanović, gdje je Slavica? Gdje je Slavica Đukić Dejanović? Al Vučić je najgore, tako bebo? Vučić! Gdje je Vučić? Gdje je Dačić? To bebo, bravo Lule! Bravo legendo! Bebo, snimak je gotov.